pokret je sad već započeo. 8. srpnja 1973. Nemoj gledati ni novine ni televiziju. Budi uvijek na mom srcu, u molitvi. Ništa ti drugo ne smije biti važno, ni za što nemoj mariti, osim da živiš sa mnom i radi mene. Svećenički marijanski pokret sad je već započeo, ali je tako krhak i malen da za njegov rast treba mnogo moliti, ti moraš živjeti samo zato i ni u čemu drugom nećeš naći slasti ni utjehe.